evo još dodatak lukovima i strijelama. U nekim situacijama vam je najbolje u surovim situacijama koristiti vodopije. Vodopije, na primjer, dudovine ili murve. Vodopije su grane koje rastu na drvetu, koje su ravne i duge i najdu se tam gdje ljudi ne obrazivaju drveće. Dudovina je najbolja zbog toga što je europska inačica osage orange drveta, koje su isto cijenili Indijanci kao odlično drvo za lukove. Prednost toga je da vi na logorskoj vatri možete taj manji presjek drveta i brže obraditi, ali i brže se posuši, jer vlaga loše utječe na kvalitetu luka. Drugi savjet bi bio da koristite umjesto vezica na čizmama, koristite 3,5 mm debelu špagu za paljenje motornih pila od stila, to vam je 6 kuna metar i to vam odlično, vam to zamjensko tetivo, to je razmišljeno kao zamjenska tetiva. U survival situaciji vi uzmete onda jednu vezicu, drugu prepolovite na pola i njom vežete obje dvije cipele, a ta jedna se koristi onda kao tetiva za luk. Tetiva mora biti uvijek kruta, ne smije biti rastezljiva. A 3,5 mm je taman debljina gdje nok strijele najbolje uđe. Druga stvar je, vi možete najlakše na brzinu napraviti vrh strijele od stakla. Znači, krhotine stakla, staklo je svugdje dostupno. Malo pogledajte neki jarak, tu je neko bacilo sigurno smeće, tu flašu razbijete, napravite si vrh strijele. A da bi se to fiksiralo na strijelu, uvijek se negdje nađe nekakva plastika ili vrećica možda. Vrećica bačena, onda napravite čvorove, čvor do čvora, zapalite to i kako ona kaplje dok gori plastika, tu tekuću plastiku možete koristiti za fiksiranje vrha stakla na strijeli. Televizori imaju debelo staklo i veliko staklo koje je odlično za vrh, na primjer, koplja. Strijela kao takva, rekli smo, najbolja je od svibovina. Svib se zove i bijeli drijen, ima ga svugdje po šikarama i uvijek se dok idete po šumi odreže onaj komad koji vam najbolje zapne za oko. Imam sad tu, na primjer, na tavanu ovaj tu snop. To su oguljeni štapovi slivovina. Znači, to može stajati godinama, može se skladištiti i onda po potrebi se rade iz toga strijele. Evo, boljeg od toga ne možete naći. Možete u Baumaxu kupovati tipline ili bambusove, one štapove promjera 8 do 10 mm. Ali ovo je u survival situaciji ili u nekim breakoutu najbolje što se može naći i nabaviti. I lijepo se skladišti i onda kao sad loše vrijeme vani, kišovito, možete doma raditi na strijele. 10 strijela zahtjeva toliko vremena kao, na primjer, izrada jednog luka. Kad smo govorili o starim strijelama, evo, ovo sam imao po muzejima izložbe, ovo su rekonstrukcije strijela pračovjeka, znači ove tu je za ptice, da ona veći prostor zauzme i ubije pticu dok ju pogodi, ide samo rane, slomi krilo i slično. Kao što rekao, od 10 strijela samo jedna je bila često namijenjena za lov na veliku divljač ili pak samo obrana. Tu su sad, ovaj vrh je za ubijanje stupim udarcem, znači od roga. I tu je sve fiksirano sa smolom od breze koju sam sam kuhao, to je ono super lepilo pračovjeka. Vrhovi su od kosti
ili od roga. I pero, znači nije europsko, to je od purana, ali nema veze, vidite sami da se može koristiti pero od purana. I nokovi se naravno ona i fiksiraju tu malo sa špagicom da se ne raskoli strijela prilikom pucanja. Dok sila pokrene strijelom, ona može puknuti i onda energija ostane u strijeli, a kad se raskole. A nama je najbitnije da energija luka udari strijelom u plijen i on se time i sva energija uđe u životinju. Skinuti. Znači, tu imamo još isto drugačije vrhove. Ovo je isto za ubijanje divljači malog plijena udarcem. Onda mogu se koristiti trnje, riblje kosti. Ovo je za ribe bilo namijenjeno. Ovo isto za male ribe kad se lijepo preklješće tu. Znači, važno eksperimentirati s tim što nađemo. Ovaj vrh, na primjer, je zanimljiv, ovo je za patke. Gađala se prije velika jata i tak da se gađa nisko paralelno površinom vode, da strijela, ako ne pogodi plijen, udara po vodi i skače, da je možda pogodila koju drugu patku, ako je jato na vodi. I bitno je da takva strijela pluta, da je ona lakše izvaditi van iz vode. Strijela za ribu mora biti svakak jača, znači ovo ima, ima oko 15 mm, ovo je tu isto, jer je otpor vode puno jači i pogođena riba dok hidne, onda može slomiti strijelu od 10 mm. Takva strijela, dobro da ima i plovak, ovo je plovak od svinjskog mjehura. Tako da, dok strijela ode, onda plovak pokaže na vodi gdje je pogođena riba, da je lakše izvučiti zvan iz vode. Tako da uvijek pokušate svoje znanje upotpuniti informacijama s interneta, ako se koristite. Ja isto sam prvi put vidio staroslavensku zamku za jelene i za srne ili vepre. To je ovo tu. Napravio rekonstrukciju. Vidite mehanizam. Ove drvca su poluge. Ako to se zakopa i dok divljač prolaze, stane u sredinu. Znači tu se postavlja gdje divljač prolaze, stane u sredinu. Ona uđe, kopi to unutra i priklješi se. Dakle, životinje ne može ščupati nogu. Takve su zamke bile uobičajene kod starih Slavena. Jer kod omča. Životinje nagonski počne bježati, skače i ona se zaguše. Ona je mrtva životinja u zamci i može se zasmrditi. Ali u ovakvoj zamci životinja je živa i čeka onda lovca da je onda ubije. Tako da je važno, sad dok imaš vremena, testirati razne modele i usavršiti svoje znanje. Evo još jedan put da vidite kako to izgleda. S druge strane, ovi lukovi su opruge i ovo je rađeno od hrasta ili breze, tako da podnosi bolje tlo jer mora biti okopano i životinje prolaze. Evo, time završavam tu iz svog skladišta i nadam se da mi ne bude jednog dana došla policija sve oduzela. Jer čini se da ljudi koji dijele svoje znanje, koje korisno i može ljude spasiti, su sve više omrženiji u sistemu i nameti vlasti koji želi ušutkati.